Drevna egipatska religija jedna je od najcjelovitijih i najbolje poznatih religija u današnje vrijeme, iako je to poznavanje površno. No, kako svaki povijesni trenutak ima različitu simboliku i vrednovanje, umjesto da sudimo egipatskom načinu razmišljanja, trebali bismo ga osmotriti s ciljem da shvatimo što je moguće veći broj elemenata njihovog zagovornog panteona. Dobrodošli na kanal Misterije Whistler. Ostani do kraja jer danas pričamo o najpoznatijem mitu ikada. Ovo je mit o Ozirisu. Zanimanje zapada za Egipat počinje s Herodotom. I premda je on Egipat upoznao kad je ovaj već bio u potpunoj dekadenciji i gotovo uništen, bio je zadivljen onim što je preostalo od drevnih vjerovanja i simbolizma. Samo ime zemlje bilo je Kem ili Kemi, što znači crvena zemlja. Riječ Egipat, koja potječe iz grčkog, znači nepoznato. U rimskom razdoblju u Egiptu se više nije pisalo hieroglifima, već šematiziranim demotskim pismom, i već tada nitko više nije mogao odgonetnuti drevne natpise u hramovima, izuzev posljednjih i zidinih svećenika s otoka Filaje. Padom Rimskog carstva ovo je znanje potpuno nestalo, sve dok Napoleonove trupe nisu pronašle slavni kamen iz rozete. Prva iskapanja u Velikoj piramidi proveo je u srednjem vijeku Al-Mamum. On nam daje na znanje da je pronašao pozlaćene kovčege u kojima su Egipćani čuvali svoje kraljeve. Kasnije, u renesansi, iskapanja je provodila crkva i tada su pronađeni egipatski obelisci koji su Rimljani bili prenijeli u glavni grad. Dok Šapoleon nije uspio pomoću kamena iz rozete prevesti više od 40% znakova egipatskih hieroglifa, nije se doista znalo previše. Ne samo o formama, nego i o duhu Egipta. Kasnije iskapanja iznijeće na svjetlo dana niz važnih papirusa, osobito onih loše nazvanih knjiga mrtvih, čiji se tekst pojavljivao na mnogim sarkofazima, a koji su se doista zvali knjiga skrivenog boravišta. Također spoznalo se da mnogi egipatski hramovi nisu bili grobnice, nego religijski spomenici, u kojima su se, igrom slučaja, sahranjivale znamenite ličnosti onog vremena. Prisjetimo se teorija koje danas postoje u Egiptu, egipatskoj religiji i magiji, te tradicija koja iz njih proizlaze. Razjasnimo najprije da sa simboličkog i ezoterijskog gledišta riječ magija znači velika znanost ili veliko znanje, što se odnosilo na znanje koje povezuje stvari. Nešto što je nama danas veoma teško shvatiti. Posljednje istraživanja nedvojbeno dokazuju da egipatska kultura nije proizašla iz tipičnih kultura kamenog doba. Odakle onda? To ne znamo sa sigurnošću. Postoje mnoge teorije. Neke drže da ona vuče porijeklo od legendarne Atlantide, koja je prije nego što će potonuti poslala dio svoje ostavštine u zemlju Kem. Druge kažu da potječe iz Indije, jer Nil na sanskritu znači plavo. A što sami Egipćani kažu o sebi? Pa kažu da nastanjuju ovu zemlju već tisućama godina, te da je razdoblje koje nazivamo dinastijom, a koje započinje Menesom, samo jedno od razdoblja nakon kraljeva, kao što su Horus ili Škorpion, nabrajajući tako unatrag više od 70.000 godina. Egipćani su bez sumnje posjedovali jedinstvenu religiju. Ako se samo prisjetimo da su moderne religije u samo nekoliko stoljeća doživjele mnoge promjene i varijacije i da su unutar zajedničkog vjerovanja postojale različite religijske forme, već prema prilikama u gradovima i razdobljima, tada se u Egiptu trebao dogoditi isti fenomen. No Egipat je imao nešto što kod drugih naroda teško otkriti, u tolikoj mjeri. Znao je mijenjati ono promjenjivo i održati ono nepromjenjivo. Naime, iako su mijenjali vanjske forme, unutar njih postojala je neprekinuta nit od početka povijesti, poput ležne moždine cijelog religijskog procesa, i u tom kontekstu tek možemo promatrati mit o Ozirisu. Kako bismo bolje shvatili ovaj mit, treba naglasiti da su Egipćani čvrsto vjerovali u postojanje duše i Boga. Iako ih se proglašava mnogobožcima i obožavateljima životinja, ne bismo ih smjeli prosuđivati s našeg današnjeg stajališta, već nastojati razumjeti njihovo
upoznati njihove mitove i njihov simbolizam. Za Egipćane možemo reći da su prije bili panteisti nego politeisti, jer su smatrali da je ono božansko svugdje, u svim stvarima, ali i u potencijalu. No da bi ga čovjek mogao shvatiti, najprije se sam trebao transmutirati kroz niz kušnji. Također, Egipćani su vjerovali u reinkarnaciju. Duše nakon smrti prelaze u jedan međuprostor, duat, vrstu čistilišta, gdje se, ne raspolažući više zemaljskim stvarima, nalaze kao u praznini. Onaj tko je imao dovoljno duhovne snage mogao je izbjeći kušnje duata i tada je prelazio u Amenti, što je značilo zemlja Amona. Amenti je bilo mjesto blaženih duša, raj. Ako bi te duše razvile još više energije, mogli su se popeti na ono što se nazivalo barka od 1.000.000 godina. Onima koji nisu dosegli to potpuno oslobođenje, preostao je povratak u duat i njihov silazak na fizičku zemlju. Mit o Ozirisu nam iznosi jednu religijsko-simboličku pripovijest. Ona kaže da su jednom postojali prvobitni ljudi, ne primitivni nego drevni. A da bi se pratilo i savjetovalo, postojala je božanska trijada koju su emanirala druga, viša božanstva. Ovu su trijadu činili Oziris, Izida i Horus, njihov sin. Jednom su prilikom okupljeni bogovi shvatili koliko Oziris postaje važan i pozvali ga da se pridruži njihovom skupu. No Oziris je imao brata, ili negativnu suprotnost, kao što je to uvijek bila u mitološkim pričama. Ozirisov brat je bio Set, prikazan kao neman u obliku krokodila. Na tom skupu Set je objavio da će jedan vrlo lijep kovčeg pokloniti onome od bogova za kojeg se pokaže da može savršeno smjestiti u njegovu unutrašnjost. Nikome to nije uspjelo, jer je mjesta bilo ili nedovoljno ili previše, osim Ozirisu, budući da je kovčeg bio načinjen upravo po njegovoj mjeri. Kad je ušao unutra, Set je to iskoristio. Zapečatio je kovčeg olovom i bacio ga u rijeku Nilu. A Oziris je tako ploveći stigao do Sredozemnog mora, gdje je ostao usidren uz jedno stablo na obali. Izida, njegova supruga i moćna čarobnica, uspjela je pomoću magičnih zrcala otkriti njegovo počivalište i osloboditi ga. Ali Set, u strahu da bi ga mogla oživjeti, raskomadao je Ozirisovo tijelo na 7, 14 ili 49 dijelova i razbacao ih na sve strane univerzuma. U Anubisu u pomoć Izida je pronašla sve dijelove Ozirisovog tijela, osim spolnog organa, te je tako za Ozirisa sastavila magično tijelo, gorko žaleći što više nikada neće moći imati dijete sa svojim suprugom. Međutim je, također na magičan način, zatrudnjela od dodira jednog sokola i tako se rodio Horus. Kasnije Horus odrasta i u ime oca uništava svog zločudnog strica. Ovaj mit je prvenstveno vezan za uskrsnuće čovjeka, a ne usjeva, kako se ponekad misli. Radi se o unutarnjem uskrsnuću, a ne uskrsnuću tijela. Sa stajališta misterija, ljudi se rađaju mrtvi na duhovnom planu. Ovdje trebaju započeti živjeti pronalazeći poseban proces, koji će mu omogućiti ponovno rađanje iz vlastitog sjemena. Ovdje možemo uočiti povezanost mita o Ozirisu i inicijacije, kao i svim drugim egipatskim pogrebnim obredima. U Egiptu se pod pojmom inicijacije shvaća mogućnost ubrzanja jednog periodnog procesa, a to je evolucija čovjekove svijesti. Ljudska duša, prolaskom vremena, prolazi kroz proces pročišćavanja i uzvisivanja, što znači da postoji određena jednakost između vremena i svijesti. Ako se može ubrzati vrijeme, može se ubrzati i svijest, podižući u kratko vrijeme velik napredak. Postoji psihološko vrijeme, vrijeme koje nije fiksno, a obuhvaća vrlo kratke sate našeg veselja i strahovito duge sate naše boli. Kad bismo nekom trebali ispričati vlastiti život, uočili bismo da to možemo učiniti za par sati, zato što se ne sjećamo svega, već samo nekih ključnih trenutaka. U svom dubokom poznavanju psihologije, Egipćani su uvijek nastojali zadržati čovjeka unutar granica njegovih važnih trenutaka, kako bi, proživljavajući svaki trenutak svog vremena, akumulirao intenzivnu svijest. Kao što svako povijesno razdoblje ima svoje vlastite fascinacije, tako je egipatska fascinacija bila čežnja za što većom svijesti o vlastitnoj besmrtnosti. Zato su mumificirali svoje umrle, ne zbog počasti ili čuvanja materijalnih ostataka, nego da fizički dio umrlog zadrže čvrsto vezan u zemlju,
olakšavajući time uzizanje oslobođene duše. Upravo je oslobođenje duše bilo ono za čime su težili i zbog čega su besmrtnost i sve ono što je vječno bili njihova najveća preokupacija. Mi danas također posjedujemo, ako ne ista vjerovanja, onda istu potrebu da vjerujemo u ono apsolutno, u nešto što traje izvan nas samih. Prodirući duboko i temeljito u povijest, mogli bismo pronaći onu nit jedinstva i trajnosti koja povezuje prošlost s našim današnjim trenutkom i s budućnošću koja tek dolazi. A što vi mislite? Napišite mi u komentarima jeste li znali za ovaj mit o Ozirisu. Ovim putem vas i pozivam da lajkate ili dislajkate ovaj video, kao i da se pretplatite na kanal ako to još niste. A do sljedeće priče, hvala vam na pažnji, vidimo se uskoro.